Dobitnik Srebrenog medvjeda Nazif Mujić 2 mjeseca žive u izbjegličkom kampu u Njemačkoj. Nakon što je napustio 2 posla u Bosni i Hercegovini, koja mu nisu odgovarala, sreću je odlučio potražiti van granica Bosne i Hercegovine. Ono što nije znao je da siromaštvo, što je naveo u molbi, nije dovoljan osnov da bi i dobio azil. Nije znao ni da njegov, kao i tisuće drugih sličnih slučajeva, štete cijeloj Bosni i Hercegovini, jer zbog ovakvih slučajeva iz Europske unije svako malo nas upozoravaju da će nam bezvizni režim biti ukinut. Iako je Nazif Mujić dobio posao u Tuzlanskoj Slanoj Banji, kaže, nije mu odgovarao. Nakon toga radio je u drugom komunalnom preduzeću gdje je povrijeđen, pa je i to napustio. Otišao je u Njemačku i zatražio azil. Epilog, molba je odbijena, a porodica Mujić, koja trenutno živi u izbjegličkom kampu na rubu Berlina, Njemačku mora napustiti 9. marta. Nazifova porodica jedna je od nekoliko hiljada čije su molbe za azil odbijene. I ovi pojedinačni slučajevi zaista nama predstavljaju, evo već 3. godinu problem. U posljednje vrijeme to je Njemačka, a sjetit ćemo se nekih prijašnjih situacija. Problem je bilo i u Švedskoj, i u Švicarskoj, i u Belgiji. Te smo probleme riješili. Na putu smo da i riješimo kad je u pitanju Savezna Republika Njemačka. Dobitnik Srebrenog medvjeda kao osnov za dobivanje azila u molbi je naveo siromaštvo. Ekonomski elementi nisu razlog za dodjeljivanje azila i azil se može dodijeliti samo licima čiji su životi ugroženi zbog određenih radikalnih situacija kao što su ratovi, poplave. Novčana nagrada za Srebrenog medvjeda ne postoji, a Nazif sada želi da vrati nagradu za boravak i posao u Njemačkoj. Ovakvi slučajevi i neosnovani zahtjevi za azil razlog su zbog kojeg nam iz Europske unije konstantno prijete ukidanjem bezviznog režima. Da će ovi odlasci ove vrste biti u stvari jedna najobičnija avantura našim građanima, da će svi biti vrlo brzo vraćeni nazad u Bosnu i Hercegovinu i da će biti kažnjeni zabranom ulaska u zemlje Evropske unije i Schengena od 2 do 5 godina. 3000 naših građana prošle godine tražili su azil u Njemačkoj. Dobra vijest je, kažu iz Ministarstva sigurnosti, da je taj broj za 7% manji u odnosu na 2012. godinu. Upozoravaju naše građane da će zahtjevi za azil koje podnose u zemljama Evropske unije završiti kao i Nazifov odbijenicom. Osim toga, mogu naštetiti bezviznom režimu koji nam je ionako teško odobren.